Letite iznad otvorenog mora. Nemate kontakta s kopnom. Ne znate gdje ste. Kao da je netko nabacio pokrivač preko moga zrakoplova. Vidio sam građu samoga vremena. Bermudski trokut. Stotinama su godina plovila, zrakoplovi i brodovi nestajali u njegovoj vražoj geometriji. Danas misterij Bermudskog trokuta nastavlja zbunjivati. Bio je na radaru, slijetao je, a onda je cijeli zrakoplov nestao. Ali je li Bermudski trokut doista more očaja? Dom burnih valova, vremenski vrtlog, tajanstvena elektromagnetska sila ili samo bujna mašta? U osnovi je premisa o Bermudskom trokutu pogrešna. Vi odlučite, dok vam mi donosimo Bermudski trokut iz mračnih dubina na čisto plavo nebo. Bermudski trokut. Još jedan divan dan na Atlantiku. Plavo nebo, čisto plavo more. Savršeno mjesto za opuštanje i nestanak na nekoliko tjedana. Ili zauvijek. Ovo je Bermudski trokut. Unutar raja nalazi se smrtonosna sila, od koje možda nikada ne pobjegnete. Tako se barem priča. Stoljećima se to događalo stotinama ljudi koji su se upustili onamo. Brodovi nestaju bez traga. Zrakoplovi bivaju ugrabljeni iz vedra neba. Bez ostataka, bez poziva u pomoć. Nestaju. To je vražja geometrija Bermudskog trokuta. Njegove se granice protežu kroz nekih 800.000 četvornih kilometara. Od Floride preko Portorika do Bermuda. Sadrži neke od najopasnijih voda na svijetu i varljivo dno oceana, koje pada od plitkih plavih voda do tamnih dubina kilometrima ispod površine. Glasine i teorije koje se kriju iza čudnih nestanaka u trokutu mogle bi na vodi održati ratni razarač. Mornari i avijatičari stotinama godina ovdje prijavljuju jezovite događaje. Ali tek je nestanak 5 zrakoplova postavio Bermudski trokut na zemljovide. 5. prosinca 1945. Mornarička zračna postaja Fort Lauderdale. Eskadrila od 5 torpednih bombardera TBM Avenger pripremala se za rutinsku vježbovnu misiju poznatu kao Let 19. Kao mornarički pilot morate moći letjeti bilo kamo, samo s crtačom pločom, kompasom i satom. Umirovljeni avijatičar David White bio je instruktor letenja s vođom tima Leta 19 Charlesom Taylorom. On je bio jedan od naših starijih instruktora i dobio je premještaj u Fort Lauderdale. Dan je bio lijep, s mirnim morem. Ali na pola misije Taylor je dojavio da su u nevolji. Rekao je, moji kompasi ne rade. Kompas može zakazati, ali to se ne događa često. Dok su kontrolori leta pokušavali dovesti ljude do kopna, njihovi su radio signali postajali sve slabiji. Uskoro nitko nije znao gdje su ljudi Leta 19 ni u kojem smjeru idu. NSO, kako me čujete? Slabo, prijam je sve slabiji. Kroz 5 sati svih je 5 zrakoplova sa sveukupno 14 ljudi nestalo. Dežurni časnik je pokucao na vrata. Rekao je, 5 naših zrakoplova je nestalo. Obojica smo rekli, kako je to moguće? Spasilački zrakoplovi pretraživali su more i nebo. David White je bio u jednome od njih. Danima smo ih ustrajno tražili. Ništa nismo našli. A onda je, činilo se, trokut još jednom upotrijebio svoju smrtonosnu čaroliju. Provjere radija, čujete li nas? Začudo, jedan od spasilačkih zrakoplova i s cijelom posadom također je nestao.
Nakon 5 dana, potraga je obustavljena. 6 zrakoplova i 27 ljudi nestalo je bez traga u Bermudskom trokutu. Uskoro su počele kružiti glasine. Kako je 6 zrakoplova moglo jednostavno nestati? Jedna je teorija bila da je čudna elektromagnetska sila preuzela kontrolu nad njihovim navigacijskim instrumentima. Druge su tvrdile da je zrakoplove progutala čudna i smrtonosna elektronska magla ili da su ih oteli izvanzemaljci. I ljudi su počeli obraćati pozornost na ostala čudna događanja ovdje. Gian Quasar je jedan od tih ljudi. Ne zanimaju me tragedije i nesreće. Istražujem misterije. One koji su otišli onamo i nisu trebali nestati. Quasar je posvetio 15 godina proučavanju misterija Bermudskog trokuta i leta 19. Njegova knjiga pokriva gotovo svaku teoriju o trokutu, uključujući i NLO-e ili NPO-e, podvodnu vrstu. Čini se da postoji teorija da neki izvanzemaljci vole putovati morem, ploveći u čudnim podvodnim plovilima. Izgledaju isto kao i leteća verzija, bez peraja, samo disk ili ovalni oblik koji putuje pod vodom. Dobro, to djeluje pretjerano. Ali postoji jedna priča koja se poziva na te NPO-e, a dogodila se prije 40 godina. To je jedan od ključnih slučajeva trokuta. Jedne prosinačke noći u Majamiju. Dan Burak i otac Patrick Horgan krenuli su na kratko krstarenje. Nedugo potom udarili su u nešto pod vodom. Brod je izgubio motor, pa je u 21 sat Burak nazvao obalnu stražu. Priča kaže da je Burak opisao točno gdje je brod onesposobljen, sve do specifične signalne bove. Nije trebalo biti neposredne opasnosti. Brod Witchcraft bio je opremljen za slučaj opasnosti. S dovoljno pojaseva i čamaca za spašavanje, Witchcraft je trebao biti nepotopiv. Morali su samo čekati. Ali kada je pomoć stigla nekoliko minuta kasnije, Witchcrafta više nije bilo. Nije bilo ni ostataka tijela. U samo nekoliko minuta. Nije bilo objašnjenja, zato je to misterij. Samo su sjedili i čekali na brodu koji nije mogao potonuti. To je jedan od najnevjerojatnijih nestanaka u trokutu koji je Quasar vidio. Ali najveći je USS Cyclops. 1918. taj brod za prijevoz ugljena, težak 19.000 tona, krenuo je na svoje putovanje. Bio je to neobičan brod, s visokim i uskim kranovima za transport ugljena. Putovanje je trebalo trajati samo nekoliko dana, ali Cyclops kasni već 90 godina. Nije bilo SOS poziva, nije bilo tragova. Nestanak tog broda prozvan je najvećim misterijem američke mornarice. Sudbina Cyclopsa, Witchcrafta i leta 19 doista je misterij, ali postoji li zajednička crta? Nestanak se uvijek dogodi kad nešto nije u redu u atmosferi i radio uređaji imaju problema. Zvuči razumno, ali kako to dokazati ako su sve žrtve nestale? Ispostavilo se da postoji barem jedan svjedok koji je preživio. Carrie Trentham iz Key Westa na Floridi imala je strašan susret s trokutom 1995. Letjela sam uz obalu Evergladesa i osjećala se ugodno, kad se odjednom učinilo kao da je netko bacio pokrivač na moj zrakoplov i bila sam u potpunome mraku. Žaruljice u kokpitu počele su bljeskati. Njezini su se kompasi počeli vrtjeti, ali nije vidjela ništa kroz prozor, osim guste crne magle. Kroz je prolazilo, u redu, što da sada radim? Kao pilot trebate vjerovati svojim instrumentima, ali oni su podivljali pa im nisam mogla vjerovati. Svoje vrijeme čula glasno zujanje u ušima. Nisam znala što se događa. Sve se dogodilo brzo i odjednom ste u smrtnoj opasnosti. Nisam željela umrijeti.
Pokušala sam ispraviti krila, ne znajući na koju sam stranu okrenuta. Je li nekakav čudan atmosferski fenomen mogao utjecati na Kerin let? I što bi to moglo biti? Kasnije će Kerry ući u zrakoplov s nama da pokuša shvatiti što se dogodilo toga dana. I upoznaćemo čovjeka koji tvrdi da je otkrio čudan učinak koji bi mogao dati odgovor na misterije trokuta. Potpuno razumijevanje Hutchisonova učinka moglo bi biti ključno za otkrivanje što uzrokuje da se Bermudski trokut ponaša tako kako se ponaša, te tako riješiti njegove jedinstvene misterije. Pokazat će nam točno u čemu je odgovor. Ali najprije, gdje je započela zagonetka trokuta? Bermudski je trokut godinama plijenio pozornost promatrača. No ako doista želimo otkriti njegove tajne, najprije moramo pogledati u zvijezde. Ako pogledate na kompas u Europi, pokazivat će na vjernu zvijezdu sjevernjaču. Stoljećima su mornari ovisili o njoj. Ali ako preko Atlantskog oceana plovite u Sjevernu Ameriku, čeka vas veliko iznenađenje. To se dogodilo Kristoforu Kolumbu. Jedva je uvjerio posadu da neće pasti s ruba zemlje. A kad je došao do Bermudskog trokuta i njegov kompas je pokazao 6 stupnjeva dalje od sjevernjače. To je bilo prilično jezovito. Ali nije se radilo samo o kompasu. Noću su se na nebu pojavila čudna svjetla, i to više puta. Priče o čudnom fenomenu koji je Kolumbo vidio kružile su stotinama godina. Do 1960-ih glasine su dobile vlastiti život. Neki su bili uvjereni da se Kolumbo susreo s čudnim elektromagnetskim anomalijama ili portalima u druge dimenzije koji su zbunjivali njegov kompas. A svjetla? Izvanzemaljci. Kako su godine prolazile, Bermudski je trokut privukao vlastitu skupinu mističara i vjernika. Vidovnjak Edgar Cayce tvrdio je da on zna odgovor. Sve se svodilo na legendarni izgubljeni kontinent Atlantidu, za koji je tvrdio da je potonuo tisućama godina ranije u Bermudskom trokutu. Ali Cayce je govorio da su neki od njegovih energetskih kristala ostali živi. Ti kristali sa zrakama smrti pucaju na brodove i zrakoplove iz dubina, dezintegrirajući ih, poput Xbox igre iz pakla. Cayce je dobio svoju viziju o trokutu 1940-ih, malo prije nego je svijet doznao za tragediju leta 19. Brodovi i zrakoplovi nestajali su od tada. Ali to se počelo primjećivati tek 1970-ih. Tada je Charles Berlitz napisao knjigu koja je prošla svijetom poput oluje. Priče o misterioznim nestancima učinile su knjigu velikom uspješnicom, a to je bio tek početak. Uskoro se val publiciteta i teorija proširio svijetom. Ispostavilo se da su i znanstvenici pokušavali objasniti sile trokuta i mislili da Bermudski trokut možda nije jedini takav. Prirodoslovac Ivan Sanderson došao je na ideju koju je nazvao opakim vrtlozima. Rekao je da postoje određena mjesta na oceanu koja karakteriziraju jake morske struje, drastične promjene temperature i elektromagnetske anomalije. Dva najopakija vrtloga bili su Bermudski trokut i točno na drugoj strani globusa mjesto zvano Vražje more. Uz samu obalu Japana, Vražje je more još jedno mjesto koje je navodno poprište čudnih nestanaka. Privuklo je veliku pozornost 1950-ih, kada je 9 brodova nestalo u samo nekoliko godina. Možda ima nešto u tim opakim vrtlozima. Sanderson je sugerirao da su vrtlozi, osobito Vražje more i Bermudski trokut, obilježeni čudnim elektromagnetskim poremećajima. Rekao je da možda plovila u trokutu izazivaju te anomalije, ako su usmjerene prema nekoj frekvenciji u tom području. Ili se možda događa nešto unutar zemlje, što još ne možemo objasniti, a izaziva te čudne pojave.
Ako se zemljino elektromagnetsko polje ugađa, na određenim lokacijama možete vidjeti potencijal na bilo kojem obliku materije. I svaka od njih teoretski može izazvati njezin nestanak, dezintegraciju ili tko zna što drugo. Ali možda ćemo naći trag onoga što se događa u atmosferi trokuta. U priči pilota amatera, Brucea Gernona. 4. prosinca 1970. Gernon je letio blizu Biminija kad je vidio veoma čudan oblak kroz svoj prozor. Imao je svilenkaste rubove. Krenuo sam dalje i počeo se uspinjati. Stajao je točno na mojoj letnoj trasi. Ušao je u oblak i kroz nekoliko minuta njegovi su instrumenti poludjeli. Miami radio, nisam siguran na kojem sam položaju. Nalazim se u nekakvoj magli, možete li mi pomoći? Kontrolori leta nisu ga vidjeli na radaru. Morao se sam izvući. Uskoro je uvidio da se magla skuplja oko njega. Gernon je nacrtao ovu ilustraciju kako bi pokazao fenomen koji je gotovo nemoguće zamisliti. Vidio je da mu je jedini izlaz čudan otvor u obliku slova U. Krenuo sam prema njemu, a onda sam primijetio da se tunel smanjuje. Bijela svjetla bljeskala su na sve strane, ali on nije bio u oluji. Što sam dublje ulazio, ti su bljeskovi postajali sve intenzivniji i brži. Nikada nisam vidio takve munje. Dok je Bruce prolazio kroz tunel, on se suzio oko njegovog zrakoplova. Odjednom su se oko zrakoplova oformile čudne linije koje su izgledale poput pukotina i mogao sam vidjeti čisto plavo nebo na drugoj strani. Nazivam te linije vremenskim linijama jer vjerujem da sam vidio građu samoga vremena kad su se te linije oformile. Napokon je pobjegao iz tunela, a onda se osvrnuo. Zatim sam vidio kako se tunel ruši i tvori raspor i sada se rotira u smjeru kazaljke na satu. Ali Gernon još uvijek nije izašao iz oblaka. Ubrzo je shvatio da je još u klopci, ali nije znao da je najstrašniji dio puta tek pred njim. Stotinama metara iznad Bermudskog trokuta, pilot Bruce Gernon upravo je pobjegao od najčudnijeg oblaka kojeg je ikad vidio. Ali bio je u opasnosti da ga proguta ono što sada naziva čudnom elektronskom maglom. U tom je trenutku magla zahvatila moj zrakoplov. Njegovi su navigacijski instrumenti još uvijek ludovali. Miami radaru, tražim radarsku identifikaciju. Kontrolori leta su ga vidjeli. Rekli su mu da je blizu Miamija. Negativno radare. Moram biti barem 130 km istočno od Miamija. A onda je vidio kopno. Radar u Miamiju imao je pravo. Opet je bio na Floridi. Bruce vjeruje da je let trajao 50 minuta, a trebao je trajati 80. 30 minuta je izgubio negdje u trokutu. Vjeruje da bi, u slučaju da je letio u suprotnom smjeru, vremenski tunel dezintegrirao njegov zrakoplov i njega. Kad se sjetim toga, pomislim da sam tada skoro skončao život. Bruceova priča o čudnoj magli Bermudskog trokuta i letu kroz vremensku pukotinu privukla je vjernike u trokut iz cijeloga svijeta. Magla je rezultat elektromagnetskog polja ili naboja koji je zahvatio zrakoplov i koji je stvorio nekakav jedinstveni fenomen, bilo da je on atmosferski, uzrokovan vlagom ili samom pojavom broda ili zrakoplova. Kvazar nam je rekao da enigma elektronske magle možda neće biti riješena u samom trokutu, već tisućama kilometara sjevernije, u Vancouveru u British Kolumbiji. U privatnom laboratoriju fizičara amatera, Johna Hutchisona. On je na glasu zbog radikalnog otkrića do kojeg tvrdi da je došao. Hutchison je prije nekoliko desetljeća počeo eksperimentirati s radiovalovima i visokim naponom. Tvrdi da je 1979. naišao na nešto zapanjujuće. Niz čudnih fenomena koje su vjernici prozvali Hutchisonovim efektom.
Radi se samo o RF frekvencijama i elektrostatičkim frekvencijama. Kad počnem proizvoditi različite divlje mješavine frekvencija, svašta se počinje događati. Čudne stvari, poput predmeta koji levitiraju i metala koji se pretvaraju u žele bez topline. A sve to postiže pomoću obične struje iz domaćinstva. Kako je to moguće? To zapravo na neki način straši mnoge kada se susretnu s tim. Kad izgubimo vezu s vremenom i prostorom i postanemo zbunjeni. Gian Quasari i mnogi drugi vjernici u trokut misle da nam Hutchisonov učinak može reći mnogo toga o Bermudskom trokutu. Hutchison to čini u svom laboratoriju. Sada imamo i iluzije u tim izvješćima, pa sam uvjeren da će ljudi otvoriti umove prema tome. Dobro, o čemu točno govorimo? Jednostavno rečeno, Hutchison tvrdi da je pronašao način stvaranja elektronske magle u svom laboratoriju, slične magli kakvo je pilot Bruce Gernon iskusio u trokutu. Hutchison tvrdi da elektronska magla obavija metalne predmete i zbunjuje elektroničku opremu u njegovu laboratoriju. Ali magla je čudljiva. Ne pojavljuje se svaki put kad je Hutchison pozove. Još je veći izazov što Hutchison nikada ništa ne zapisuje. Oslanja se na intuiciju u stvaranju učinka. Stoga ne čudi što je dosta skeptika skeptično. Uključujući i fizičara sveučilišta Georgetown, Jamesa Mattinglija. Ne znam što bi taj učinak trebao biti. Kao da je sve što se događa u stanu Johna Hutchisona, Hutchisonov učinak. I ne znam uključuje li to i Johna Hutchisona dok hoda po sobi. Je li to Hutchisonov učinak? Jednostavno ne znam. Hutchison je navikao na kritičare, ali tvrdi da ima dokaz. Uspio je snimiti učinak videokamerom. Srećom imamo 4 primjera učinka snimljena kamerom prilikom pokusnog testiranja. Ako on to može, možemo i mi. Hutchison je pristao dopustiti nam snimanje demonstracije. U redu, ljudi. Ne znam što će se dogoditi kad uključim ovaj uređaj. Kad uključim primopredajnike i ostalu opremu, ovdje bi se mogao dogoditi velik učinak. Ako je to što kaže istina, ubrzo će nas obaviti elektronska magla. Unutar ove prostorije 100 je kilograma opreme i plastična posuda obavijena folijom. Hutchison kaže da je napon ovdje opasan za ljude, pa se snimatelji moraju odmaknuti. Kako je u stražnoj prostoriji? Što se tamo događa, Ovene? Još ništa. Nadam se da ćemo dobiti elektronsku maglu, a ako se dogode i ostale čudne stvari, to bi bilo sjajno. Ima li unutra svjetlucanja? U redu, pojačavam energiju. Iako lanci lagano vibriraju, kamera ne može vidjeti nikakve čudne učinke, pa Hutchison pojačava energiju. Mogao bih dodati još pokoji volt. Kako ste? Zatim pokus propada u plamenu. Osjećam da nešto nije u redu. Ovdje nešto gori. Uzbuna. Vatra u plastičnoj posudi. Vatra znači da je predstava gotova. Ali to ne znači da učinak ne postoji. Samo ga je teško vidjeti. To nije argument koji može uvjeriti doktora Mattinglija. Ono što ovdje u potpunosti nedostaje je bilo kakav kontekst. Ne može se znati što bi se trebalo događati, a kamoli način da se evaluira događa li se to. A onda i određivanje onoga što uzrokuje taj učinak. Ali što je s Hutchisonovim snimkama? 2 puna sata Hutchisonova učinka. Metal koji se pretvara u žele, predmeti koji lebde, elektronska magla. Čudno je to. A i magla ima svoje svjedoke u Bermudskom trokutu.
Ljudi bi oklijevali prijaviti elektronsku maglu jer ona još nije dokazana. Dogodila se više puta nego to želimo priznati. Od 1945. nestalo je oko 200 zrakoplova. Ako je jedini pravi dokaz video snimka, možda bi je najbolje bilo analizirati. Tom Flynn i John Nickel skeptični su istražitelji u odboru za znanstvena istraživanja paranormalnih tvrdnji. Ovo bi se moglo napraviti od gumenih cijevi. Nisu sigurni da je Hutchisonova video kazeta autentična. Ne znamo tko je kasetu snimio ni pod kakvim uvjetima. Video snimka bi mogla biti autentična, ali bi mogla snimati nešto lažno. Kasnije će Joe i Tom pokušati duplicirati učinke viđene na Hutchisonovoj kaseti u svom vlastitom laboratoriju. Ali najprije, skepticima je lako diskreditirati maglu. No nije lako snimiti Hutchisonovu elektronsku maglu ako ste 2 puta proletjeli kroz nju. On to objašnjava kao maglicu, a to zvuči poput magle u kojoj sam ja bio. Kao da gledate crno-bijeli televizor koji nema izoštrenu sliku. Sjećate se Brucea Gernona i njegove priče o tome kako je bio zarobljen u čudnoj magli trokuta? To mu se dogodilo opet, nekoliko godina kasnije, kad su on i njegova žena letjeli nad Florida Keysom. Išli smo na sjever preko Evergladesa. Kad smo bili na samom rubu Evergladesa, odjednom se činilo kao da se magla nadvila na cijelu Floridu. Ali ne obična magla. Bruce tvrdi da je to bila elektronska magla koja se zakačila za njegov zrakoplov. Pozvao sam radio Miami i meteorološki ured mi je rekao da magle nema nigdje na Floridi. Slijedila je Brucea kamo god je letio. Mislio sam ako skrenem prema oceanu možda mogu pobjeći toj magli. I uspio sam. Je li moguće da neki ljudi posjeduju posebne moći koje privlače elektronsku maglu? Za mene je odgovor osobne prirode. To je poput religije, religioznih misli. Radije ne bih ulazio u to. Iz nekog razloga, kad god odemo letjeti, uvijek viđamo čudne stvari. Više nisam sigurna, stvara li sve to naš zrakoplov? Za Brucea Gernona, njegova višestruka iskustva s maglom u trokutu dobila su gotovo nadnaravan značaj. No postoji li jednostavno objašnjenje za sve to? To se može ispitati samo na jedan način. Zamolili smo još jednu preživjelu osobu, pilotkinju Carrie Trenton, da se vrati u trokut. Pristala je ponovno proživjeti svoje nedaće, ovaj put s iskusnim kopilotom uzase. Nadamo se da ćemo se jednom zauvijek uspjeti probiti kroz maglu. 1995. Carrie Trenton letjela je kroz Bermudski trokut na Florida Keys. Kad je dobila osjećaj kao da je netko bacio pokrivač preko njezina zrakoplova. Svi su instrumenti poludjeli. U trenutku je skoro izgubila kontrolu nad zrakoplovom. Sve se dogodilo brzo. Odjednom ste u smrtnoj opasnosti. Nisam željela umrijeti. Više od 10 godina kasnije, Carrie nema pojma što ju je snašlo toga dana. Ali napokon je to spremna doznati. Zamolili smo instruktoricu letenja Carol Collins da leti s Carrie i simulira njezin let, kako bismo doznali što se dogodilo toga dana. U redu, 213 metara. Započinje manevar. Letjet će noću, u isto vrijeme kada je Carrie bila na svom traumatičnom letu. Sjećate li se što je pokazivao vaš ampermetar? Znate što, nisam ni gledala njega, jednostavno sam se uspaničila. Bila sam uspaničena i uplašena. Panika utječe na razmišljanje, ali što je s događajem koji je izazvao paniku? Rekla je da je pomislila da je netko nabacio prekrivač preko zrakoplova. Carol ima odgovor na to. Kada gledate u liniju svjetala na obzoru i proletite blizu ili ispod oblaka, ta svjetla mogu odjednom nestati i obzora više nema.
Osjećaj da je netko bacio prekrivač preko vas zanimljiv je i vjerojatno vrlo točan opis toga. Noću ne možete vidjeti obrise oblaka, jednostavno se ne vide. Postoji i ta mogućnost da sam uletjela u oblak. Kad je jednom ušla u taman oblak, nastala je pomutnja. Gubitak kontrole najčešće se pripisuje prostornoj dezorijentaciji. Svodi se na pomutnju pilota oko toga jesu li u uspravnom položaju, skreću li ili su čak okrenuti na glavačke, a sve zbog sukoba informacija i osjetila. I na kraju, Carrie je bila u blizini oluje. Pomislila sam da me možda udarila munja, što je prouzročilo čudno ponašanje instrumenata. Carol vjeruje da je Carrie bila zarobljena u oluji, u tjeskobnom stanju i iznad zloslutnih voda. Jedan od velikih problema u letovima nad Bermudskim trokutom je taj što ste nad otvorenim morem bez referentnih točaka, a to vas može zbuniti. Kako se ponašala u tom psihičkom stanju i u tom okruženju može biti objašnjenje za njezino iskustvo. No ako se psihološka magla može pogrešno protumačiti kao elektronska, što se može reći za rad Johna Hutchisona? On tvrdi da može proizvesti elektronsku maglu nalik onoj u trokutu u svojem domu. No budući da gotovo nikada ne može proizvesti svoj Hutchisonov učinak kada se to od njega traži, ima video snimku kao dokaz. Na snimci boce lebde. Metal se pretvara u žele i naravno elektronska magla nastaje spontano. Vjernici u trokut kažu da su čudni Hutchisonovi učinci čisti dokaz postojanja trokuta. No jesu li dokazi vjerodostojni? Skeptici Tom Flynn i Joe Nickel misle da nisu. Evo isječka s bocom pića 7up. I misle da znaju kako se to postiglo. I odlazi. Čudno je i nevjerojatno da snimatelj ne bi pokušao slijediti bocu dok ona odlazi u zrak. Stoga nastaje pretpostavka da je nije mogao slijediti. Možda je gore bilo nešto što ne želi da vidite. Njihova pretpostavka, netko povlači žica. Ali Hutchison tvrdi da su njegovi pokusi izvedeni bez žica. Umiremo od smijeha, jer kako ćete koristiti žice u pokusu levitacije kada je oko vas snimateljska ekipa i znanstvenici koji provode kontrolirane pokuse? Ali Nickel i Flynn tvrde da to mogu i dokazati. Hutchisonova video snimka snimljena je u nečemu što izgleda kao garaža i podrumska radna soba. Ima bež betonski pod, a tu su i mrlje i pukotine. Ako u tom okruženju snimate nešto sa žicom, ona se lako može sakriti u pozadini. Namjestio sam ovu bocu tako da upravljam njome. Na dnu i na vrhu vezana je vlaknom. I dogodit će se ono što nazivamo lutkarskim efektom. Ovdje možete vidjeti žicu kada su u pozadini moje hlače. No ako se maknem, žica nestane. Počni kad budeš spreman, Joe. Krenimo s njihanjem. Dobro, pripremi se za let. Nickel i Flynn kopirali su Hutchisonovu leteću bocu jednostavnim mađioničarskim trikom. No mogu li kopirati elektronsku maglu? Sada ćemo pokazati kako se prema našem mišljenju može stvoriti elektronska magla. Najprije smo replicirali pozadinsko svjetlo. Kao što vidimo na originalnoj snimci, izgleda okruglo i puno boja, s većim naglaskom u sredini, poput obične žarulje. Stoga smo stavili običnu žarulju u boji na mali držač, a polumetalnu maglu stvorit ćemo pomoću malo proširenog metala. To je zapravo četka kakvu koristite u svojoj kuhinji. Brzo je pomičemo blizu objektiva tako da se slika ne može izoštriti. I jako je osvjetljena, tako da je to dodatno naglašeno. I tako dobivamo učinak djelomično osvjetljene, djelomično tamne, nepoznate supstance ispred objektiva.
objektiva, koja se ponaša baš kao elektronska magla. in front of the lens, and it acts very, very much like the electronic fog. Sada smo vidjeli jedan način da se stvori Hutchisonov učinak, a za Nichola Flina najjednostavniji je način obično i najvjerojatniji. Nothing Mr. Hutchison has done is proof of it. Sve što je Hutchison napravio ne dokazuje ništa. Nije ponudio nikakve dokaze. He needs to Mora demonstrirati svoj učinak pred uglednim znanstvenicima i u kontroliranim uvjetima koji isključuju trikove. that rule out trickery. No može li ova čudna elektronska magla zbunjivati naše kompase i udaljavati nas od pravog odgovora? Može li postojati drugi fenomen, snažan, ali posve prirodan, u srcu Bermudskog trokuta? Možda je vrijeme da se okrenemo u uobičajenoj znanosti i primijenimo malo zdravog razuma u slučajevima Cyclopsa, Leta 19 i Witchcrafta. Sve su tri priče tragične, no slučaj Witchcraft je osobito zbunjujući. Nakon što su krenuli u noćno razgledanje Majamija, brod je udario u nešto čudno u vodi i nestao nekoliko minuta nakon mirnog poziva u pomoć. Podrobnija istraga pokazuje da misterij Witchcrafta zapravo uopće nije veliki misterij. Istina je ta da nitko nije točno znao gdje se Witchcraft nalazio i vrijeme uopće nije bilo mirno. Larry Kush prije mnogo godina iskopao je činjenice o Witchcraftovom nestanku. So they were not at a Nisu bili na mjestu na kojemu su rekli da su bili. Da jesu, misterij bi bio veći nego što je doista bio. mysterious than it really was. Ništa nikada nije nađeno, a te noći vrijeme bilo olujno. It was stormy that night Spominjali su zapijenjene valove i nisu mogli vidjeti u mraku. out there, and they couldn't see in the dark. Ali obalna straža stigla je samo 19 minuta nakon Witchcraftova SOS poziva. Kako je brod tako brzo mogao nestati? Nije nađen ni trag od broda koji navodno nije mogao potonuti. Moj komentar na to je, ni Titanic nije mogao potonuti. Svaki brod može potonuti. Svaki zrakoplov može potonuti. Teorija o NLO ili NPO otmicama je naravno intrigantna, no imajmo na umu jednu važnu činjenicu. I u najboljim vremenskim uvjetima teško je naći nekoga tko se izgubio na moru. Jim Noe je spasilački stručnjak obalne straže u Majamiju. Radi taj posao već 13 godina. Veliki dio područja zvanog Bermudski trokut otvoreni je ocean, stotinama kilometara udaljen od najbliže kopna ili komunikacijskog centra, tako da bi bilo vrlo moguće ne znati preciznu lokaciju na kojoj je brod ili zrakoplov potonuo. Dodajmo tome nasilan učinak zaljevske struje, te brze i snažne struje koje dolaze od Kariba i ulaze u sjeverni Atlantik. Oceanograf Arthur Mariano godinama proučava zaljevsku struju u Bermudskom trokutu. On kaže da zaljevska struja može učiniti da brodovi i zrakoplovi nestanu bez traga zbog nečega što se naziva turbulentna disperzija. Kada brod ili zrakoplov potone, jaki vjetrovi i struje raznesu njihove ostatke kilometrima, katkad u samo nekoliko minuta. Mariano nam može pokazati kako to točno djeluje, pomoću spremnika vode s valovima i malo zelene boje. Sada ćemo ubaciti boju u vodu. Kada nemamo vjetra ili valova, nemamo jakih struja. Boja uglavnom ostaje na jednom mjestu. No u samo malo jaču struju boja se brzo raspršuje. Brian će pojačati vjetar kako bi stvorio nemirnije more. Kako se valovi povećavaju, raspršenje će također biti veće. Što nam sve to može reći o trokutu? Kombinacija jakih valova, vjetrova i struja, jakih kovitlaca dovodi do velikog raspršenja u području Bermudskog trokuta. Kad se jednom izgubite u Bermudskom trokutu, ako vas ne nađu u prvih nekoliko sati, potraga postaje izuzetno teška.
Boja je jedno. Može li se usporediti s palim zrakoplovom teškim 7 tona? That dye is passive. Ta boja je pasivna. Ona je samo marker pomoću kojega dobivamo indikaciju kretanja vode. Well, when debris Kada ostaci zrakoplova ili broda padnu u ocean, i oni su pasivni. Nosit će ih struje, vjetar i valovi. by the wind and by the waves. Čini se da enigma nestalih ostataka nije toliko enigmatična. No moramo riješiti još veću zagonetku. Što je uopće moglo prouzročiti sve te brodolome? Primamljivo je za nestanke u Bermudskom trokutu okriviti uobičajene paranormalne sumnjivce, kao što su elektronska magla ili izvanzemaljci. No istina je da je vrijeme vjerojatniji uzročnik. U Bermudskom se trokutu sukobljava više različitih tipova vremenskih i oceanografskih situacija. Imamo brzu struju sa sjevera, vjetrove s juga, a onda na zapadnoj granici imamo zaljevsku struju koja je u samoj vodi. Vrijeme je ovdje, čak ako i zanemarimo izazove struja i vjetrova, više nego čudljivo. Zaljevska struja sama po sebi može stvarati vlastite vremenske uvjete. Ima takav potencijal. Mnogo se toga događa u Bermudskom trokutu za što nikad nitko ne čuje. Stvari poput virova, pijavica i drugih fenomena koji se događaju na malim prostorima, možda na svega nekoliko stotina metara, nitko neće vidjeti, a ni prognozirati. Samo se odjedno pojave i nestanu. I stoga ako niste u njihovoj blizini, možda nikada nećete saznati da su se dogodili. Pijavica može razbiti brod ili čak i zrakoplov na komadiće. Ovdje ih se svake godine prijavljuje na stotine. Tko zna koliko ih se nikada ne prijavi. A tu je i podivljali val. Ti brzi, 10 katova visoki vodeni zidovi pojavljuju se nijotkud i teroriziraju čak i najveće brodove. Tako su golemi da malo tko vjeruje da su priče stvarne. Ali jesu. Up until recently, Sve donedavno podivljale su valove prijavljivali samo ljudi na moru. U nekim slučajevima te podivljale valove primjećivali su vrlo iskusni kapetani na brodovima američke mornarice, a prijavljivali su valove više od 30 metara. Podvodne potrese često okrivljuju za plivne valove, ali na otvorenim morima podivljali valovi imaju puno više snage, a manje su dramatični. Jak, nepopustljiv vjetar i nemirni otvoreni ocean možda su sve što je potrebno da se ove vode pretvore u opasne. Bermudski trokut ima sve te sastojke, uz još jedan. U Bermudskom trokutu, s količinom brodskog prometa koji je tamo, postoji puno veća vjerojatnost da će podivljali val prije ili kasnije naići na brod, a u nekim ga slučajevima i prevrnuti. Ali podivljali val sigurno nije imao veze sa sudbinom leta 19, kada je 14 ljudi odletjelo u zaborav. Ljudi iz leta 19 bili su iskusni piloti. Pomislili biste da bi mogli izvršiti jednostavnu vježbenu misiju. No istina je da je vođa tima bio novak na ovoj letnoj ruti. Ovo je bio Taylorov drugi let iz Fort Lauderdale-a, vjerojatno prvi let prema Bahamima. Prilikom poljetanja, vrijeme uz obalu Floride bilo je proglašeno povoljnim. More umjereno do jako. Nakon 1 sata leta, Taylor je prijavio da se izgubio. Siguran sam da sam iznad kisa, ali ne znam točno gdje. I kompasi su mu otkazali. Iako je tim bio u trokutu negdje istočno od Fort Lauderdale-a, kad je Taylor pozvao pomoć, on je mislio da su bili daleko na jugu, na Florida Keysu. To nema smisla. Larry Cush misli da je Taylor samo bio zbunjen i nije vjerovao svojim kompasima. To je tipično kada se osoba zbuni ili izgubi. Kada se kompas ne slaže s onime što oni vide, kažu da je kompas otkazao. Ali što je s ostala 4 pilota? Jesu li bili izgubljeni i zbunjeni ili je svima otkazao kompas?
Kako je ovaj let mogao biti izgubljen u Bahamima i ne vidjeti bilo koje zemaljsko obilježje ako nisu letjeli u krug, što znači da su im svi kompasi otkazali. Ali radio zapisi dokazuju da je barem jedan od Taylorovih učenika znao kojim putem treba ići. Prokletstvo, ako krenemo na zapad, vratit ćemo se kući. Tim je bio frustriran, ali slijedili su vođu. A onda se, sudeći prema Kušovom istraživanju, vrijeme promijenilo na gore. Ubrzo su se našli u mraku. Naišla je oluja i ocean je postao nemiran. No izdržali su. Na kraju su morali ostati bez goriva, no očito su pokušali pobjeći prije toga. Također su ostali i bez sreće. Mislim da je naišla oluja i valovi su bili veliki. Mislim da su zrakoplovi sletjeli i da su se odmah po udaru raspali. Na kraju se tragični događaji oko leta 19 vjerojatno svode na ljudsku pogrešku i loše vrijeme. No postoji još jedan misterij oko leta. Ubrzo nakon nestanka eskadrile pokrenuta je potraga. Kad je kontrolni toranj shvatio da su zrakoplovi doista nestali, pozvali su sve zračne luke i kontrolne tornjeve na istočnoj obali i obavijestili ih da su naši zrakoplovi nestali. Jedan zrakoplov iz potrage, Martin Mariner, imao je posadu od 13 ljudi i on je nestao. Što se te noći događalo u Trokutu? Kako je 6 zrakoplova moglo jednostavno nestati unutar 24 sata? U slučaju Martina Marinera odgovor je vjerojatno jednostavan. Taj su zrakoplov često nazivali letećim spremnikom goriva. Zaudarali su na gorivo. Spontane eksplozije katkada su se znale dogoditi. Činjenica je da je posada broda tegljača vidjela veliku eksploziju na nebu, nedugo nakon što je Mariner poletio. Na kraju su mrlje ulja i krhotine dokazale da je Martin Mariner eksplodirao. Znači, dokazi pokazuju da možda postoji odgovor u slučaju leta 19. Ali što je sa slučajem Kristofora Kolumba? I njegov se kompas čudno ponašao kad je došao do Bermudskog trokuta. No postoji jednostavan odgovor. Nijedan kompas ne pokazuje na pravi sjever. Svi pokazuju na magnetski sjever koji se stalno pomiče. A budući da je magnetski sjever mnogo kilometara udaljen od pravog sjevera, očitanja na kompasu mijenjaju se kako putujete oko globusa. Svi navigatori sada znaju kako se to može ispraviti. U Kolumbovo vrijeme to nitko nije znao. I s time smo riješili još jedan mit o trokutu. Ali nije lako objasniti sudbinu broda Cyclops. Ovaj brod dug 150 metara kao da je nestao bez traga 1918. Nakon njegova nestanka, predsjednik Woodrow Wilson je izjavio: samo Bog i more znaju kamo je nestao taj veliki brod. No slučaj Cyclops još uvijek nije hladan. Nosio je velik teret, više od 4500 kg. Neki kažu da je bio sklon valjanju po valovima. Velika oluja lako je mogla gurnuti njegov teret na jednu stranu i preokrenuti ga. No problem je u tome da nije bilo oluje. Bar ne tamo gdje su svi mislili da je brod, duboko u Bermudskom trokutu. Ali je li brod mogao biti negdje drugdje? 1968. mornarički ronilac po imenu Dean Haas otkrio je veliki neobičan brod 110 km istočno od Norfolka u Virginiji. Naišao je na čudan brod s velikim kranovima. Brod je bio dovoljno čudan da potakne Haasa na daljnje istraživanje. No ponestalo mu je zraka i morao je izroniti prije nego je to mogao podrobnije istražiti. Nikad nije zaboravio taj brod. Mnogo godina kasnije vidio je fotografiju Cyclopsa i znao je da je to taj brod. Čudno je to što brod koji je Haas vidio nije bio daleko od Cyclopsovog krajnjeg odredišta. Kada je čuo za moguće otkriće, Kuš je počeo računati. Izračunao je da bi Cyclopsu trebalo 6 dana da dođe onamo. Napustio je Barbados 4. ožujka i mogao je doći do mjesta udesa 10. ožujka.
Well, I did some searching. Istraživao sam meteorološke zapise. Otkrio sam da je u to vrijeme bila velika oluja koja je pogodila veliki dio istočne obale. A lot of the eastern Neki su brodovi pretrpjeli velika oštećenja. that suffered some big damage. Opet nevrijeme. Nekoliko godina kasnije mornarički su ronioci pokušali locirati olupinu koju je Haas opisao, ali nikada je nisu pronašli. Stoga se čini da nas nestanak Cyclopsa uvodi još dublje u misteriji. Možda nikada nećemo sa sigurnošću doznati što se dogodilo Cyclopsu, Witchcraftu i Letu 19. No ako pokušavamo razriješiti misterij, moramo imati na umu još jednu činjenicu. Istina je da, statistički gledano, Bermudski trokut nije ništa opasniji od bilo kojeg drugog oceanskog puta po lošem vremenu. Nevrijeme je problem samo ako se nalazite u njemu. Nevremena ima posvuda, no zbog broja brodova i zrakoplova ovdje, izgledi da se brod ili zrakoplov nađe u lošem vremenu su veći. No, slučaj nije zatvoren samo zato što možemo objasniti većinu nestanaka u Bermudskom trokutu. To što se događa u Bermudskom trokutu fenomen je koji se javlja stoljećima i on ima mogućnost utjecanja na vrijeme i prostor, te ga je stoga teško razumjeti. Mislim da misterij Bermudskog trokuta mnogima znači da se ondje događa nešto čudno. Ne vide ono što im je pred očima, a to je da je ocean veliko mjesto i da je vrlo nemiran. Dokle god će ljudi nestajati u trokutu, mit će i dalje rasti. Motivacija da se objasni nešto, kao što je Bermudski trokut, dolazi s dobrim namjerama. Svi želimo doznati uzroke tragedija, ali ne trebamo slijediti lažne, fantastične tragove koji nas neće odvesti nikamo. Vrijeme je da sami odlučite. Može li postojati zlokobna sila koja širi kaos u trokutu? Ili možemo vjerovati osnovnim znanstvenim zaključcima i jednostavno reći da su za sve krivi vremenski uvjeti. Tekst čitali Melita Hrengek i Krunoslav Belko. Proizvodnja Studio Duplikato. Zagreb, 2007.